Mir vam Boži, draga braćo i sestre, i dragi prijatelji, Božje istine. Zajsa znači, mi je posebna za zadov... radost i zadovoljstvo da vam se ponovno mogu obratiti na ovom YouTube kanalu Istraživača Biblije u Hrvatskoj u našoj seriji koju već evo neko vrijeme imamo, seriji biblijskih govora pod glavnim naslovom Kristov um. Uh, ovo je inače deseti govor u toj seriji i baš nekako u duhu ove pjesme sad koju smo pjevali, dakle, da prenosimo tu dobru vijest, dakle, tu vijest utjehe, taj balzam iz Gileada simboličan. Uh, dakle, tema će ovog govora biti pomazani zbog svjedočanstva Isusova. Ključni redak za ovaj biblijski govor nalazi se u otkrivenju 20. poglavlju, pa i vas pozivam da ako ste u prilici da me pratite u vašoj Bibliji. Znači otvorimo svi zajedno otkrivenje 20. poglavlje i tu u četvrtom redku znači, jeste tekst koji je temelj za ovaj govor. I tu stoji. I vidjeh prijestolja i one koji sjedoše na njih i bijaše im dano da sude i duše onih kojima bijahu odrubljene glave zbog Isusova svjedočanstva i zbog riječi Božije. I one koji se ne pokloniše zvijeri ni njegovoj slici i ne primiše njegov žig u svoja čela ili u svoje ruke, oni oživješe i kraljevaše s Kristom tisuću godina. Inače ovo 20. poglavlje otkrivenja slijedi ono što je u prethodnim poglavljima prikazano kao konačno rušenje svega što je bilo povezano sa sotonom i njegovim carstvom, posebno lažnim crkvenim sistemima koje je predstavljala bludnica. Također je prikazano rušenje sila ključnih u uništavanju te lažne žene. I onda počevši ovdje od 20. poglavlja prikazan je još jedan niz događaja koji imaju veze sa uspostavom nove vladavine na zemlji i inauguracijom prave religije temeljene na spoznaji pravog Boga. I konačno se onda vidi na kraju da je Boži šator sa ljudima. On se znači bavi sa njima i oni postaju njegov narod. U uvodnim recima 20. poglavlja otkrivenja identificirali smo one koji će vladati s Kristom u tom novom kraljevstvu. Oznake identifikacije su vrlo zanimljive sažete su pod dva naslova. Prvo, bili su obezglavljeni zbog Isusova svjedočanstva i Božje riječi, kako je navedeno u našem tematskom retku za ovaj govor. U ovom svjedočanstvu pokazuje se da nisu ni na koji način bili povezani sa lažnim zvjerskim sistemima koji su prije bili prisutni. Bili su svjedoci samo za Isusa, čak i do smrti. Sve što su posjedovali, čak i vlastiti život, odbacili su i prihvatili Isusa kao svoju jedinu glavu i tako umrli. Drugo, prema šestom redku, bili su sveti. Formula za postizanje svetosti, kako je sugerirao Isus, pravilna je primjena riječi istine. Isus je molio da njegovi učenici postignu svetost, potpunu odanost Božjoj stvari. Evo što je rekao svom ocu, možemo to zajedno čitati u Evanđelju po Ivanu 17. poglavlje. Znači, Evanđelje po Ivanu, sedamnaesto poglavlje. Čitamo sedamnaesti redak. Posveti ih svojom istinom. Tvoja riječ je istina. Dok posjećujuća moć istine obuzima pojedince koji čine ovu klasu, ona donosi uvjet istinske svetosti kako se ovo stanje svetosti postupno postiže, ti se pojedinci nalaze u položaju da budu svjedoci za Isusa i za Božju riječ, to jest suradnici s Bogom. Dragi prijatelji i braćo i sestre, upravo se te iste kvalifikacije po kojima se mi danas kao učiteljevi sljedbenici možemo nadati, da ćemo biti među onima koji će živjeti i vladati s Kristom tisuću godina. Znači, te kvalifikacije i dalje ostaju iste, one su nepromjenjene. E, iako je naša prednost živjeti u vrijeme kada destruktivne sile koje su opisane u, i navedene u prethodnim poglavljima otkrivenja ruše ovo sotonino carstvo, koliko je onda braće i sestre sada vrlo važno ozbiljno razmotriti uvjete pod kojima možemo imati udio sa Kristom u njegovom kraljevstvu. Ti su ti se uvjeti usredotočuju znači na kopiranje Kristovog uma i oponašanje njegovog svjedočanstva za riječ Božiju, jer to je isusovo svjedočanstvo jel koje želimo oponašati jel kaže zbog isusova svjedočanstva vidite mi želimo ga taj dakle i taj aspekt njegovog uma usvojiti jel znači isus je doista bio vjeran svjedok braćo i sestre položio je svoj život svjedočeći o svom ocu i objavljujući riječ istine evanđelje o kraljevstvu. Čineći to, izvršio je nalog koji mu je bio dan pomazanjem Božim svetim duhom. Na to nam se skreće pažnja vrlo rano u učiteljevim iskustvima kada je bio naime u sinagogi u Nazaretu i dobio je da čita starozavjetne zapise kao što je bio običaj, subotom. On je otvorio Izaijno proročanstvo koje ćemo i mi, i mi sad otvoriti. Jel? To je Izaija 61. poglavlje. Znači Izaija 61. poglavlje. I čitajući dio od prva dva retka, tvrdio je da je ta izjava iz tog proročanstva autoritet za službu u koju je on tada krenuo. Inače, zapis o tom događaju imamo u Luki četvrto poglavlje 18. i 19. redak. Jel? A mi ćemo sada otvoriti taj dio kojeg je Isus otvorio tom prilikom, znači Izaija 61. poglavlje i to ćemo dakle, čitati dio prvog i drugog redka. Duh gospodina Jehove je na meni, jer me Jehova pomazao, da propovijedam dobru vijest krotkima poslao me da povijem one koji su srca slomljena da proglasim slobodu sužnjima i otvaranje tamnice uznicima da navijestim godinu jehovine naklonosti i tu je onda stao e, u čitanju isus je učinio sve te stvari koje su tu navedene jer mu je to znači bilo naloženo pomazanjem Božijeg svetog duha. Sljedbenici učitelja su udovi njegovog tijela. Zato ih je Ivan vidio u viziji kao one kojima je odrubljena glava zbog Isusova svjedočanstva. Prihvatili su njega kao svoju glavu umjesto svoje i tako postali članovi njegovog tijela. Pomazanje duha, dakle, koje je došlo na glavu, učinkovito je za svakog ili djelotvorno za svakog člana njegova tijela. Stoga se ovaj kraljevski nalog sa neba odnosi na njih baš i kao što se odnosio na Isusa. To znači da ako mi kao učiteljevi sljedbenici, želimo živjeti u skladu sa svim našim duhovnim prednostima, imajući isti um kao i on, moramo poslušati i ovaj nalog Božjeg duha, ovo poslanje duha. Kada uzmo u obzir da su prednosti našeg pomazanja biti svjedoci za Isusa, važno je da shvatimo da to nije jedino dijelo povezano znači sa tim što mi imamo Boži duh sveti u nama. Dakle, zaokupljajući se svjedočnjem za istinu nikada se ne smije učiniti u opasnosti ili da se ugrozi znači bilo koji drugi aspekt naših duhovnih interesa. Naime, duhovni život kršćanina sastoji se od niza elemenata. Začeti smo od Božeg svetog duha. Znači, u nama postoje snaga, energija, nova nada u život koju duh sveti je začeo u nama. On ju hrani, podhranjuje, gradi u nama. Kaže se također da nas duh sveti zapečačuje. Naime, božja obećanja koja su zabilježena u njegovoj riječi pod utjecajem svetog duha daju nam božje jamstvo pobjede također se kaže da sveti duh svjedoči sa našim duhom da smo djeca božja međutim ni najmanje važno duh sveti božji također nas pomazuje da radimo i svjedočimo za Isusa. A ako zanemarimo taj pomazujući utjecaj, znači ne živimo u skladu sa svim našim e, duhovnim odgovornostima i prednostima onda. Zapazite još jednom, kako počinje ovo svjedočanstvo? Duh gospodina Jehove je na meni to bi značilo da ako ne živimo u skladu s onim što pomazanje označava duh jehovin nije u potpunosti na nama ignorirati to pomazanje ili ga smatrati od sekundarne važnosti ili na temelju neke naše maštovite teorije koju mi razvijamo kako bismo odlučili da nalog povezan sa pomazanjem duha više nije učinkovit ili potreban u kršanskom životu, to onda znači, braće i sestre, da se mi opiremo Božijem utjecaju, Božoj sili. Pavao to u Efežanima 4.30 uspoređuje sa žalošćenjem Svetog duha. A u prvoj solunjanima 5.19. on to uspoređuje sa gašenjem Svetog Duha Božjeg u našem životu. Izraz pomazanje je biblijska ilustracija kojom nam Bog kaže da nas ovlašćuje i nalaže nam svojim Svetim Duhom da idemo raditi za njega i njegovog sina Krista Isusa, našeg gospodina, da budemo suradnici s njima. Stoga smo svjedočeći za istinu, braćo i sestre, partneri s Bogom, Isusom, pa čak i jedni s drugima, dok zajedno radimo na unapređivanju Božjeg velikog plana spasenja, po kojem će se cijeli svijet u svoje vrijeme pomiriti s njim. I tu smo onda čitali, da nas je pomazao, znači da propovjedam dobru vijest kome. Šta piše ovdje u Izaji? Kome da propovjedam dobru vijest? Krotkima. Krotkima. Znači zapovjeđeno nam je da propovjedamo dobre vijesti samo krotkima. Ne smijemo, braćo i sestre, forsirati evanđelsku poruku ni na koga, prisiljavati druge da to slušaju ako ne žele ili je čak pokušati nametnuti savjesti ljudi mi samo propovjedamo dobru vijest krotkima to jest onima koji su spremni slušati e sad kako ćemo to učiniti se to pismo nam daje odgovarajuće metode u Izaji, 32, 20 stoji da moramo sijati pored svih voda. Također smo obaviješteni u propovjedniku 116, da ujutro trebamo sijati sjeme i da nam na večer ne klonu ruke, znači, vidite, Bog je jasno dao do znanja da trebamo sijati sjeme i to što dalje moguće navještati radosne vijesti, a on će onda usmjeriti tu stvar o broju krotkih onih koji će time biti dosegnuti i blagoslovljeni. Dakle, trebamo objavljivati radosne vijesti čak i u večer. Sada smo, braće i sestre, prilično daleko u večernjim satima evanđelskog doba pri samom kraju ali to nije izgovor za prestanak za svjedočenja istine u mjeri u kojoj nam gospodin tako daje nalog da nastavimo propovijedati čak i u vrijeme kada se mračna noć spušta na svijet to očito znači što to očito znači da se još uvijek može naći nekoliko krotkih. Jedan ovdje i drugi tamo. Možda ne znamo gdje se to može pronaći, ali ako posijemo istinu kao što tamo piše u Izaji, pored svih voda, Bog će vidjeti i pobrinuti se da ona dopre do onih koje On želi pozvati on je taj koji daje da raste prema prvoj korinčanima 3.7. Na nama je da budemo vjerni u objavljivanju poruke svim mogućim sredstvima. Da posijemo sjeme ujutro i na večer. I pored svih voda. Svugdje znači. I neka se Bog pobrine za rezultate. To je Božja zapovjed kroz njegovu riječ i ima izravnu primjenu na to što smo znači, obezlavljeni za svjedočanstvo Isusovo i za riječ Božiju. Neki će reći, kakvo dobro čini svjedočiti istinu. Kakvo dobro vi sa tim činite. Ovo nije vrijeme za preobraćenje svijeta. Istina. Ovo nije vrijeme za obraćenje svijeta. Već je vrijeme da svjedočimo svijetu. A ovo svjedočanstvo... Treba dati svijetu bez obzira hoće li oni čuti ili ne. Hoće li, to jest, hoće li poslušati ili ne. Možemo se isto, tako, isto tako zapitati kakve je rezultate dalo Isusovo svjedočenje. Hajde malo da, da sad malo o tome razmišljamo. Kakve je rezultate dalo Isusovo svjedočenje? Isus je položio svoj život svjedočeći za istinu. Kao što mu je bilo zapovjeđeno učiniti ali ne zato što je očekivao neposredne rezultate moramo braće i sestre učiniti isto jer isti boži kraljevski nalog vrijedi i za nas kako je blagoslovljeno biti svjestan činjenice da smo vođeni i osnaženi istim uputama duha svetoga kao što je bio naš učitelj i glava Isus je braćo i sestre svjedočio za istinu sve do samog kraja svog zemaljskog života. Kad ga je Pilat pitao je li kralj, vidite što je on odgovorio prema Ivanu 18.37. Čotvorimo u Bibliji Ivan 18.37. redak. I tu stoji, ti kažeš da ja jesam kralj. Ja sam se zato rodio i zato sam došao na svijet da svjedočim za istinu svatko tko je od istine sluša moj glas. Na križu Kalvarije, s gotovo potrošenim posljednjim dahom, braćo i sestre, gotovo potrošenim posljednjim dahom, Isus je propovjedao divnu nadu kraljevstva. Prema Luki 23. poglavlje 42. i 43. redak. Tijekom godina svoje službe koristio je svoju snagu kako bi izveo sva ona izvanredna čuda koja su ilustrirala poruku o kraljevstvu koju je on navještao. Dakle, mogli bismo se zapitati kakve rezultate Isus imao. Je li preobratio židovske mase? Ne, nije. Zapravo, samo pet dana, pet dana prije raspeća, plakao je nad Jeruzalemom. Prema Luki 13. poglavlje, možemo to isto otvoriti, Luka 13. poglavlje, reci 34 i 35. E, I evo što je rekao, o Jeruzaleme, Jeruzaleme, koji ubijaš proroke i kamenuješ one koji su ti poslani, koliko puta htjedoh okupiti tvoju djecu, kao što kvočka okuplja svoje piliće pod svoja krila, ali ne htije doste. Evo, ostavlja vam se kuća opustošena i zaista kažem vam, nećete me vidjeti dok ne dođe trenutak kada ćete reći blagoslovljen je onaj koji dolazi u ime gospodinovo. Je li Isus preobratio Pilata? Ne, ali mu je snažno svjedočio. Je li Isus obratio svećeničku gomilu koja ga je ismijavala dok je visio na križu? Sigurno nije, ali im je ipak svjedočio. Nakon što je učitelj rekao da je došao čas tame, ipak je nastavio Zanimljivo, ipak je nastavio ispunjavati uvjete svog pomazanja, čak i do smrti. Samo ga je njegova smrt spriječila da svjedoči za riječ Božiju. Mi također trebamo raditi dok ne dođe noć, kada nitko ne može raditi prema Ivanu 9.4. To ne znači da trebamo samovoljno odlučiti kada će doći noć i na temelju toga zaključiti da je vrijeme da prestanemo svjedočiti za istinu. Božja je uputa nastaviti sve dok nitko ne bude mogao raditi. Osim toga, ne trebamo se brinuti o tome koliko će se dobrog učiniti ili sadašnjim rezultatima. Ne možemo očekivati takve nagrade, braće i sestre, za našu službu sa ove strane zastora. Ako smo spremni služiti gospodinu, samo ako nam pokaže trenutne rezultate za naš trud, onda nemamo Kristov um, onda nemamo Kristov duh. Bog ne želi takvu službu. Dalje ovdje u Izaiji, 61. poglavlje, jel? taj kraljevski nalog sa neba za koji smo pomazani kaže poslao me da povijem one koji su srca slomljena da proglasim slobodu sužnjima i otvaranje tamnice uznicima ovi izrazi e, iako nam govore kome je čast svjedočiti također ocrtavaju prirodu poruke koju trebamo objavljivati. Dok analiziramo ove izjave, one otkrivaju da je jedan od velikih temelja poruke kraljevstva činjenica da ona polaže nadu u uskrsnuće iz mrtvih. Uklonimo li iz naše poruke nadu u uskrsnuće mrtvih? Ne bismo imali nikakvu poruku vrijednu rasprave, vrijednu razgovora s ljudima ne bismo imali poruku utjehe za crkvu i ništa čime bismo mogli poviti slomljeno srce u svijetu. Ništa što bi dalo nadu u oslobođenje sužnjeva ili zarobljenika. Apostol kaže da ako nema uskresnuća mrtvih, to u prvoj korinčan, imamo 15. poglavlja, reci 13 do 15, kaže onda je naša vjera uzavudna, naše propovjedanje je uzaludno. A mi smo, kaže, onda lažni svjedoci. Tako nas apostol obavještava da su pravi Isusovi svjedoci oni koji objavljuju poruku uskrsnuća iz mrtvih. To se ne odnosi samo na našu nadu, nadu Kristovih sljedbenika, već jednako istinski u odnosu na nadu za svijet čovječanstva. Pavao iznosi činjenicu da je u našoj patnji s Kristom u tome što se e, nalazimo u opasnostima svakog sata, to je zato što smo kršteni s Isusom za mrtve, to jest za konačnu korist mrtvog svijeta čovječanstva prema prvoj korinčanima 15, 29 i 30. Ako mrtvi svijet čovječanstva neće uskrsnuti, onda je to krštenje u smrt pravih svjedoka za Isusa uzaludno. Svakako je poruka kraljevstva koju smo znači zaduženi propovijedati, ona koja mora, ako ima Božje priznanje, ugraditi u nju nadu u obnovu o kojoj su govorili svi Boži sveti proroci od postanka svijeta prema dijelima 3.21 ova obnova, potpuna obnova čovjeka u savršenstvo koje je izgubljeno u Edenu, ima kao središnji dio slavnu nadu uskrsnuća za svijet čovječanstva. Dakle, čak i ako naše svjedočanstvo za Isusa daje malo ili nimalo rezultata što se tiče sakupljanja onih koji bi mogli prihvatiti sadašnji poziv evanđelskog doba na žrtvu, trebamo sradovati radovati činjenici da će mnogi biti utješeni braće i sestre sjemenom nade koje možemo posijati u vezi s čovjekovim budućim izgledima za uskrsnuće isto je također rekao ovdje u izai je to pročitao i naravno primijenio na sebe i to se i na nas kao udove njegovog tijela odnosi jel jer uh, jesmo svi pod tim jednim pomazanjem, dakle da na, u redku dva, da navijestim godinu Jehovine naklonosti ili Jehovinu, neki prevodi kažu Jehovinu prihvatljivu godinu. Uh, ovdje je onaj dio poruke koji ima veze sa Isusovim sljedbenicima sadašnjeg vremena. Isus je započeo navještanje prihvatljive godine gospodinove što se njega tiče, počelo je u vrijeme njegovog posvećenja. Za njegove sljedbenike počelo je na pedesetnicu. Iako se čini, braćo i sestre, da je mračna noć blizu, a svakako mnogo bliža u usporedbi e, sa danima rane crkve, ipak uživamo prednost još uvijek objavljivanja te prihvatljive jehovine godine. Navještanje prihvatljive godine gospodinove jednostavno znači istaknuti nadu uzvišenog poziva ili nebeskog poziva. To se temelji na činjenici da tijekom evanđelskog doba Bog prihvaća žrtve svojih svetih, smatrajući ih svetima i prihvatljivima jer se prinose po Kristu, kao i zato što se prinose u prihvatljivoj godini. Pavao kaže u 2. Korinčanima 6.2. Sada je prihvatljivo vrijeme za poziv, odabir i razvoj članova Kristovog tijela. Onda hoćemo li i dalje propovijedati? Da. Braće i sestre, u Svetom pismu ne postoji ništa što bi poništilo ovaj dio naloga znači hoćemo li i dalje na, naši prijatelji jehovini i svjedoci koji su sebe smatraju isto istraživačima biblije oni su to prestali propovijedati shvaćate oni, oni to ne propovijedaju oni govore samo o obnovi oni govore samo znači o i, to, i, ali, i ali i to nije skroz znate eh, da kažemo ta cjelovita poruka jel nažalost zamučena je sa eh, krivim, krivim eh, idejama i konceptima Znači, mi i dalje, dakle, taj dio naloga nije poništen. Gdje imate to u Bibliji? Gdje imate to da, će, da je taj nalog poništen? Gdje ima to? Gdje to piše u Bibliji? Pokažite mi, gdje to piše da je taj dio naloga poništen? Zaš, zašto ga ne propovjedate? Evo, pitam otvoreno Jehovine svjedoke. Zašto taj dio naloga ne propovjedate? Zašto? Dajte mi odgovor. Znači, u svetom pismu ne postoji ništa što bi poništilo taj dio naloga. Hoćemo li to onda i dalje propovedati? Da, hoćemo. Tek kada se ovo dijelo završi, noć će se spustiti. Kad nitko neće moći raditi. U našem proučavanju Božjeg plana naučili smo znati dovoljno o njemu da shvatimo da je on Bog reda, Bog moći i da ima cijeli svoj plan u potpunosti u svojim rukama. Možemo primijetiti s kakvom se jasnoćom nebeski poziv otvorio ranoj crkvi ili uzvišeni poziv. O tome nije bilo nagađanje. Ovo doba žrtvovanja započelo je tako nedvosmisleno da u umovima rane crkve o tome nije bilo sumnje nikakve. Jedno pitanje sada, možemo li pretpostaviti da će na kraju doba Bog povući svoju nadmoćnu providnost u pogledu poruke istine i dopustiti revnom, svom revnom narodu da nastavi propovijedati prihvatljivu godinu gospodinovu nakon što je zatvorio vrata da uđe u nju, pa koji bi to bio smisao? Bili dopustio ikome da u njihovim srcima rodi ovu nadu da će osvojiti nagradu da nije bilo te nade? Bili Bog dopustio da bude stavljen u poziciju u kojoj bi trebao objasniti da njegov narod nema pravo propovijedati nebeski poziv? da on nema mjesta u Kristovom tijelu za one koji su tako bili nadahnuti njegovom istinom. Možemo li, braćo i sestre i prijatelji, zamisliti Boga da ovako vodi svoje poslove? Najnaglašenije kažemo ne. Evanđelska poruka koja se odnosi na prihvatljivu godinu gospodinovu započela je jasno baš kada je Bog to želio. Isto tako, kada se ovo vrijeme završi, a nema više mogućnosti da itko bude začet Božim svetim duhom, e onda možemo očekivati da će prestati jednako tako jasno i određeno i nedvosmisleno. Bog nam neće dopustiti da propovjedamo ovu prihvatljivu godinu Jehovinu, kada su ta vrata zatvorena. Sama činjenica vraća se sve da nalazimo druge koji se još uvijek prinose u potpunom posvećenju gospodinu, znači da ovo vrijeme još nije došlo. I da trebamo nastaviti objavljivati ovu prihvatljivu godinu, to je još uvijek dio našeg naloga. E, učitelj nije citirao dalje ovdje u drugom redku Izaije 61. poglavlje. On je stao tu gdje se spominje ta prihvatljiva godina Jehovina i onda je tu stao i zatvorio svitak. Jel? A tu dalje u nastavku stoji, ako čitamo, jel? naravno on, on je to učinio mudro. Zašto? Zato što se ovaj sljedeći dio nije odnosio na njega dok je bio u tijelu. A kako glasi taj nastavak kaže i dan odmazde boga našega da utješim sve one koji tuguju e, ovaj dan osvete prikazan je u proročanstvima ili odmazde e, kao razdoblje nevolje na kraju ovoga doba koje dovodi do rušenja sotoninog carstva nije bilo pravo vrijeme u Isusovo doba da se to objavljuje. Ali mi sada, braćo i sestre, živimo upravo u tom danu odmazde. Vidite i sami što se događa. Božja ruka je teška na narodima. I zato što vidimo u cijelom svijetu upravo ono što je učitelj izjavio da će biti slučaj, Naime, da će sva plemena zemlje tugovati zbog njega prema Mateju 24.30. I zar ne vidimo da ljudi tuguju, da su uplašeni? Vidimo upravo, i vidite, upravo te žalosne trebamo nastojati utješiti porukom kraljevstva. Kaže tu, jel, da utješim sve one koji tuguju. E, Objavljivanje tog dana osvete ili odmazde ne podrazumijeva pomisao da mi kao izričemo osvetu, odmazdu. Osveta je moja, govori gospodin, piše u Rimljanima 12.19. Naše objavljivanje dana odmazde ili osvete je jednostavno znači davanje biblijskog objašnjenja značaja onoga što se događa u svijetu da je došlo vrijeme da Bog oslobodi svijet od sotonine iskvarene vlasti kako bi se uspostavilo Kristovo kraljevstvo pravednosti. Nada ovog veličanstvenog lijeka donosi utjehu onima koji bi inače bili zbunjeni i tugovali. Kada vidimo to sa ovog gledišta, poruka o danu osvete je zaista možemo reći najblaženija, najpoticajnija i koja najviše raspoložuje koju je Boži narod ikada imao prednost objavljivati. Postoji još jedan dio naloga. On je opisan ovdje u trećem redku iz Aije 61. poglavlje. Zašto smo pomazani? To je bitno da to razumimo i da to i činimo onda. Jer ne želimo žalostiti duh, ne želimo gasiti duh i na koncu ga izgubiti znači treći redak kaže da onima koji tuguju na Sionu odredim da im dam krasotu umjesto pepela, ulje radosti umjesto tugovanja, opravu slavljenja umjesto duha potištenosti, da ih se može zvati stablima pravednosti nasadom Jehovinim, da on bude proslavljen. Ako to primijenimo na sisteme kršćanstva, svi bismo se složili da se tamo događa mnogo žalosti. Možda više nego u bilo kojem prethodnom trenutku, jer ti sistemi propadaju. Milijuni koji su imali ideju da će crkva preobratiti svijet i da civilizacija doseže sve više razine, gube vjeru. Traže odgovor na neočekivane događaje u današnjem svijetu. Danas doista ortodoksnost znači vrlo malo, jer ti razočarani svačaju da ne može dati odgovor na njihove probleme. Istina, međutim, braćo i sestre, daje odgovor. Istina daje odgovor. I naša je prednost objavljivati ju što većem broju ovih žalosnih no postoji još važnija primjena ovog naloga za utjehu onih smo čitali koji tuguju na sionu a to se misli na istinski pravi sion pravi gospodinov narod mi smo zaduženi posebno u odnosu na takve da im damo kako ovdje piše krasotu umjesto pepela ulje radosti umjesto tugovanja i opravu slavljenja umjesto duha potištenosti. Mnogi od gospodinovog posvećenog naroda tuguju u smislu da prolaze kroz teške kušnje, kušnje zdravlja, posla, obitelji, financijskih nevolja i drugih poteškoća koje ih jako opterećuju. Doista imamo Obećanje da gospodin neće dopustiti, da nas se ispituje i kuša preko onoga što smo u stanju podnijeti. Ipak, budući da smo još uvijek u ovom zemaljskom tijelu, ponekad tugujemo pod tim teškim iskustvima. Kao subrači, naloženo nam je da odredimo onima tako opterećenima ohrabrujuće riječi ljepote, radosti i hvale da bi mogli biti duhovno podignuti iz pepela, žalosti i težine srca koja ih muči. Da su ti dragi koji sada tuguju na Sionu gospodinov narod, pokazuje se u činjenici da su nazvani u tom istom redku stablima pravednosti, Nasadom jehovinim, da on bude proslavljen. Da oni su nasad gospodinov, dio klase pšenice, preostalih članova koji se trenutno, trenutačno pripremaju i razvijaju. Sigurno ne možemo zaključiti da će velika većina onih koji tako tuguju na Sionu u konačnoj slici ispasti samo kukolj. Umjesto toga, Bog dopušta da ovi teški ispiti snađu njegov narod. Time podučava svakoga od nas lekciji individualne poslušnosti i vjernosti našim zavjetima posvećenja. Uči nas da stanemo uz njega u našem času kušnje. Nekima je, braćo i sestre, potrebna ruka pomoći da ustanu, trebali bismo smatrati prednošću pružiti im našu ruku u trenutku njihove kušnje. Nemojmo zaključiti da oni koji možda tuguju na Sionu nisu nasad gospodinov. Naša je prednost položiti naše živote za njih jer su oni naša braća. Doista imamo slavnu prednost u takvim iskustvima izvršiti Isusovu zapovjed. Ljubiti jedni druge onako kako je On ljubio nas. Ako smo vjerni u tome i u svjedočenju za istinu svima, dok zato imamo priliku, gospodin će nas, draga braća i sestre, blagosloviti. U takvom pravcu vjernosti njemu možemo imati pouzdanje da je to ono što nam je Boži Sveti Duh naložio da činimo. Slušajući ovaj nalog u njegovom pravom duhu, bit ćemo onda na kraju među onima kojima je odrubljena glava za Isusovo svjedočanstvo i za Božju riječ i koji će živjeti i vladati s Kristom tisuću godina. Amen. That'll leave us all kind of hanging out. Hey, go to go to page 329, 329, standing on the promises of God. And we'll do this one at a little bit, yeah, a clip like that. Standing on the promise. that cannot fail when the howling storms of doubt and fear assail by the living word of god i shall pray I cannot fall, listening every moment to the Spirit's call, resting in my Savior as my.